Da li prepoznaješ problem u svojoj zajednici? Ili možda poznaješ nekog ko se sa istim suočava, ali ne vidiš rješenje? U tom slučaju prijavi se za Upshift radionicu, koja ti omogućava da razviješ i primijeniš rješenje za prepoznati problem. Upshift radionica je dio Kreaktivator laboratorije inovacija za mlade, kakvih trenutno postoji samo 6 na svijetu. Tvoj zadatak je da uočiš problem, okupiš od 3 do 5 članova i prijaviš se putem forme za prijavu na sajtu kreaktivator.me. U daljem procesu ćemo odabrati 10 timova koji imaju najveći potencijal za rješavanje problema u zajednicama iz kojih potiču i pozvati ih da nam se pridruže na trodnevnoj Upshift radionici. Tim mentora će učesnike radionice provesti kroz proces analize i rješavanja problema i omogućiti im da steknu nova znanja i vještine. 5 timova koji pokažu najbolje razumijevanje konkretnog problema i prezentuju najbolja rješenja bit će nagrađeni sa po 2000 eura, koje će iskoristiti za sprovođenje svojih rješenja u praksi. Ukoliko i ti želiš da napraviš promjene i unaprijediš svoju zajednicu, prijavi se putem sajta kreaktivator.me. Neka druženje počne.